U današnjem video snimku tapaciramo sedište za automatika. Evo ovako, ja sam već isekao ovdje primjer staroga. Isekao sam novi i stavit ćemo ovo dobro poznato platno. Ćemo iznitovati ovdje. I onda ćemo da vidimo kako će to da ispadne. Pa da počnemo. Kada smo probušili sve rupe, možemo pristupiti nitovanju, to je tapaciranju ovoga dijela.